Po više mi idemo do Vašingtona i našeg Ivice Puljića. Ivice čuli smo i dalje, govorimo o projekcijama rezultata. Kada će biti poznati konačni rezultati i može li se na osnovu ovih projekcija već sada govoriti o nekom budućem odnosu snaga i u zastupničkom domu i u Senatu? Pa što se rezultata tiče, možda nećemo sve znati, to se odnosi na Senat prije svega, čak do 6. januara. Naime, u Georgiji, saveznoj državi Georgia, nijedan od kandidata nije dobio 50% glasova, tako da moraju i na ponovni izbor, na reizbor, a to se neće dogoditi prije prvog mjeseca iduće godine. Isto tako što se Senata tiče u Arizoni, Nevadi i Viskonsinu, Traje prebrojavanje glasova, vrlo je usko, vrlo je tjesno i to će vjerojatno potrebati još danima. Što se tiče zastupničkog doma, to će vjerojatno biti uh, nešto uh, brži taj proces za prebrojavanje. Znate šta, vrlo je jedna uh, nervozna situacija, svi prebrojavaju, uh, svi provjeravaju po nekoliko puta zbog toga što Trump je već počeo optuživati u Arizoni da je bila izborna krađa i tako dalje. Dakle u Senatu praktično sve zavisi od ove četiri ključne utrke koje su još uvijek neodlučne. Ha, izgleda da republikanci, oni brojčano trenutačno imaju e, prednost da zastupnički dom će biti njihov. Međutim, trebamo sačekati ove glasove sa zapada, zbog vremenske razlike sve jel, u, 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 u odnosu na isto kasno nekoliko sati. Kalifornija ima najveći broj e, zastupnika u kongresu i tako dalje. Treba još vidjeti što će se tu dogoditi, ali u svakom slučaju, Uh, demokrate mogu biti zadovoljne, mnogo zadovoljnije nego što su jučer predviđali da će biti zadovoljni, dok republikanci koji su bili vrlo euforični uh, mogu reći dobro, evo hajde, nije ni tako loše, ali apsolutno nema ničega, recimo, euforično kao što je govorio malo prije senator Marko Rubio, promjena, promjena. Nema nikakve za sada promjene i sačekajmo da se rezultati objave, da sve legne, pa ćemo vidjeti, ali u svakom slučaju nema, nema, dakle, te energije koja je postojala do juče, barem što se tiče republikanaca. I kada govorimo o toj predizbornoj kampanji, vrlo aktivno su bili uključeni i aktuelni predsjednik Joe Biden, ali i Donald Trump na strani republikanaca, naravno. Kakve su rezultate ostvarili kandidati koje su oni direktno podržavali? Pa Donald Trump zapravo ne može biti zadovoljan. On je naravno, on je čovjek uvijek kada govori kao da je neka reklamna poruka najavljivao veliku pobjedu tsunami i tako dalje. Ništa se od toga e, nije dogodilo. Dosta njegovih kandidata koji su poput njega zapravo nisu nikad priznali izborne rezultate predsjedničke od prije dvije godine su izgubili i on zapravo ne može biti zadovoljan i vrlo je tih zapravo. Uh, osim što je počeo već optuživati za izbornu krađu, on je počeo optuživati za izbornu krađu 2015. kad se kandidirao. Tada je već rekao, ako ja ne postane predsjednik, to znači da će biti izborna krađa i nastavio tokom ovih dana. Sad nešto oko toga priča u, za saveznu državu Arizona, ali ostalo nema ga nigdje. Prilično je tih... Ja sam postavljam pitanje, on je najavio da će 15. ovog mjeseca najaviti svoju predsjedničku kandidaturu za izbore 2015. 2024. Sad ja postavljam pitanje hoće li on uopće to učiniti s obzirom na Uh, današnju izbornu, odnosno postizbornu atmosferu. S druge strane, Joe Biden može biti zadovoljan. Pazite, njegova popularnost je vrlo niska, negdje oko 40%, gore dole 2-3% od kad se mijenja u 2-3 mjeseca, što je vrlo nisko, ali s druge strane, uh, očigledno je da je ljudima m, izgleda malo dosadila ova Trumpova retorika i ti njigovi, nje, njihovi ljudi, odnosno njegovi ljudi i u kongresu i po tim lokalnim E, političkim i strankama i, i organizacijama koji su vrlo radikalni. Ljudima je vjerojatno to dosadilo, iako smo očekivali da će demokrati više izgubiti zbog te e, visoke inflacije, što je najveći problem za njih bio. Ali pazite ovo, Biden je čak dobro prošao recimo na, na ovim izborima u sredini mandata, bolje od, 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 od ne znam, od Bila Clintona, bolje od, od Baracka Obame i tako dalje. Pazite ovo, predsjednik Truman, Harry Truman, koji je dobio rat 45. Je bio američki predsjednik kada Amerika je Amerika jel bila na pobjedničkoj strani i izgubio kongresne izbore nakon toga. Vrlo zanimljiv detalj. Hvala puno Ivice. Uživo iz Vašingtona kao i uvijek naš Ivica Pulić.